Zašto Bog dopušta da trpiš? Trpljenje nije samo za grešnike, niti samo radi grijeha. Proučavanje Biblije pokazuje da su sveti Božji ljudi bili koji su najviše trpjeli. Možda upravo sada prolaziš kroz određenu patnju u životu. Primjećuješ li Božje djelovanje u njoj? Job, pravedan i pobožan čovjek molitve, pun poštovanja i poniznosti, učinjen je primjerom trpljenja. Izgubio je djecu i metak, prijatelje i zdravlje, ni zbog kakva svoga vlastitog grijeha. Josip, nedužan mladić prodan u ropstvo, godinama je zaboravljen venuo u zatvoru jer ga je oklevetala Potifarova žena. Čistoća njegova života i njegova odanost Bogu sjaje jasnim svjetlom kroz čitavo njegovo trpljenje. Danijel je bio zarobljenik rata. Odrastao je u stranoj zemlji, mrzili su ga, zavidjeli mu i bojali ga se. Bačen je bio u jamu lavovsku. Naviknut je bio na post i na suze. Nijednom ga riječ Božja ne optužuje za grijeh. Kad se sjetite Jeremije, plačućeg proroka, koji je bio utamničen, udaran, omrznut i zarobljen od svoga vlastitog naroda, razumijete da postoji razlog zašto svetac Božji trpi. Sveti apostol Pavao je najveći primjer sveca koji je trpio. Bio je kamenovan i ostavljen jer se mislilo da je mrtav. Progonili su ga poput divlje zvijeri. Borio se s lavovima u Efezu. Doživio je brodolom na moru. Bio je u neprestanim opasnostima. U posljednjim godinama svoga života otkriveno nam je da je kao zatvorenik Isusa Krista nosio teške lance. I kao da izvanjska progonstva nisu bila dovoljna, Bog je dopustio da na njega dođe strašan trn u tijelu koji nije htio ukloniti, iako ga je Pavao 3 put molio. Zašto ti trpiš? Bog ima neke svete razloge zašto moraš trpjeti. One koje ga najviše ljube, on privlači u unutrašnje svetinje nad svetinjama da trpe. A to nas ne bi trebalo iznenaditi, jer Isus je iznad svega bio čovjek boli, vičan patnjama. Ako je Isus, naš spasitelj i gospodin, trebao biti učinjen savršenim kroz trpljenje, onda i kršćani trebaju trpjeti i biti voljni trpjeti. Prolazite li vi kroz teško razdoblje u kojem trpite? Ako je to vaša istina, ostavite nam ispod komentar, pomolit ćemo se za vas.